Jesam li dužan dati zekijat na dječja konta koja prelazi nisab? Znači, ako imamo konto od naše djeci i ta dijete svako djete ima poseban konto i svako dijete je dostiglo nisab, onda trebamo dati zekijat za našu djecu. Zapamte, znači, ako su imamo dvoje ili troje djeci i svako od te djece ima poseban konto, i svako od njih je dostigao nisab i taj nisab je pregodinio, mi kao roditelji trebamo za njih izdvojiti zekijat. Ali ako imamo novca, rećemo imamo troje djece, svako od njih ima 2000 maraka, nisu dostigli nisab. Ili su dostigli nisab zajedno, ali nisu pojedinačno. Tada ne dajemo zekijat za njih dajemo mu za njih onda kada oni pojedinačno dostignu nisab i kada to pregodini. Ako pojedinačno nisu dostigni nisab, znači onda ne dajemo ili onaj od njih pojedinačno ko dostigne nisab za njega dajemo. Ako ima drugi koji ni dostigao nisav, za njega ne dajemo. Nadamo se inshallah da ste razumjeli odgovor.